Ministar odbrane Aleksandar Vulin komentarišući izjavu predsjednika Hrvatskog sabora da je istorija dobro poznata i da se zna ko je bio agresor, a ko žrtva, kao i da je lopta u dvorištu Srbije, izjavio je sljedeće. 25 godina nakon završetka građanskog rata u Hrvatskoj, funkcioneri Hrvatske se hvale spremnošću da posjete dva ili tri mjesta na kojima su pobijeni Srbi. Radost zbog proterivanja Srba teško skrivaju, ali zato lako napadaju Srbiju. Licemeri koji obilaze kao na pijačnom trgu tačno utvrđen broj srpskih grobova bi uz cvetne humke koje nisu priznali 25 godina mogli da polože i sudske presude zločinaca koji su Srbe poubijali. Dok to ne urade, neka ćute i neka bar pokušaju da se suoče sa istinom o građanskom ratu u Hrvatskoj, ratu koji su izazvali i vodili u svakom selu i gradu gdje je bilo Srba, a ne samo gdje je bilo borbi i vojski, poručio je ministar Vulin.